Ma na njenim uzvišenjima, izvorima kristalno čiste planinske vode, potocima, pruža niz mogućnosti za oblikovanje ekozone, parka. Uređenjem puta ka izletištu Busije, lokalna vlast Lopara želi, pored komunikacijske veze, omogućiti i ljubiteljima prirode lakši pristup u ovaj ambijent ekološki očuvane sredine. Tradicionalno građani Lopara u vrijeme prvomajskih praznika najmasovnije posjećuju izletište Risovac koje je u njihovoj bližoj okolini, a u planu je da se ovaj prostor također čiste prirode upotpuni sadržajima za odmor i rekreaciju.